prije svega prijedlog Vlade Republike Hrvatske i inicijativa da se mijenja Zakon o radu sa argumentima da je postojeći Zakon o radu prerigidan, da je on prepreka gospodarskom rastu, da je on prepreka novom zapošljavanju, otvaranju novih radnih mjesta, je doslovno jedna sustavna manipulacija ove vlade, ovog ministarstva mirovinskog sustava, jer definitivno ovakvi prijedlozi izmjena Zakona o radu apsolutno neće povećati mogućnost novog zapošljavanja, neće povećati konkurentnost hrvatskog gospodarstva, nego doslovno hrvatske radnike u njihovim pravima, u njihovim egzistencijalnim pravima vratit će maltene 100 godina unazad. Počevo od regulacije radnog vremena, od mogućnosti zadržavanja radnog mjesta, dakle fleksibilnijeg, lakšeg otpuštanja, i definitivno je isključivo cilj ove vlade na intervenciju kako krupnog kapitala, kako međunarodnih i financijskih institucija, isključivo mijenjati Zakon o radu kako bi poslodavci koji već i onako, dakle, izrabljuju radnike sa visokim profitima, te visoke profite još povećali, a radnike stavili dosta na prosjački štap. Kao članica inicijative za rad spremne, koja se bavi položajem mladih žena na tržištu rada, smatram da će ideje i politike inkorporirane u novi Zakon o radu samo dodatno otežati situaciju s kojom se žene na tržištu rada svakodnevno suočavaju. Jer Zakon o radu se ne događa nekom drugom.